Kako je ove godine 20 godina od zajednice prognanih ili protjeranih Hrvata iz Srijema, Bačke i Banata, vodstvo je odlučilo za 20. obljetnicu zajednici podariti svečanu pjesmu ili ti himnu. Eto, mi ćemo nazočiti večeras premijeri svečane pjesme. Evo, zajedno su s nama do sada uživali u nastupu brojnih svojih kolega, a sad vas molim, pljeskom pozovite na pozornicu članove pjevačkih zborova Hrvatskog pjevačkog društva Slavulj iz Petrinje, Hrvatskog pjevačkog društva Zora iz Samobora, te mješovitog pjevačkog zbora Emil Koseto iz Zagreba. Ali nastavite pljeskat, jer ćemo pozvati i autora glazbe za svečanu pjesmu ili ti himnu, maestra Josipa Delivelija. Je li bilo teško uglazbiti ove lijepe stihove koje ćemo čuti? Pa ovako, kad radite himnu, ja mislim da je to jedan veliki ili nešto što bi trebalo ostati trajno. Prvo je važan tekst. Teksta je bilo u više varijanti. I puno smo razmišljali o tekstu, i gospodin Mato Jurić, i gospođa Ljubica koja je pisala tekst. Bilo je puno varijanti, ostali smo u konačnici novoj i mislim da smo dobro odabrali. Ona je, himna mora imati jednu snagu, jedno dostojanstvo, a kad sam ja pisao glazbu, nekako mi je cijelo vrijeme bila ta ravnica pred očima, odnosno nekako ravnica i ona tenzija borbe, budimo tu gdje jesmo. Tako da je pjesma, ja bih rekao, dosta nabita. Ona je ravna, nabita emocijama, ima jednu, onako, ona stalno ide, ona nije raznolika, ali je, čini mi se, uostalom, to je publika koja će ocijeniti u konačnici da li je to, da li je to to ili nije, ona je zaista napisana po ovom tekstu i sa srcem. Kad smo kod teksta, evo dopustite mi da vam pročitam, ali prije toga ću pozvati autoricu na pozornicu, gospođa Ljubica Kolarić-Dumić. Molim jedan veliki pljesak. Evo i lijepu nošnju je odjenula. Evo i buket cvijeća u znak zahvalnosti. Ja ću biti slobodan pročitati stihove. Ljubica Kolarić-Dumić, vratit ću se zemljo. Dični Srijeme, zemljo naša, hrvatski nam dome mili, rastuženi zavičaju, stoljećima tu smo bili. Nigdje žito nije žuto kao klasije tvoje njive, nigdje je takva pjesma stara, ne čuje se iz Atara. Bez krivnje smo protjerani, vraćamo se, rodna grudo, sva od svile, sva od zlata, otvori nam širom vrata. Dični Srijeme, krasna Bačka, Banat, srca sva junačka, domu svome, dragom kraju, vraćamo se zavičaju.